Novo reciklažno dvorište u Rešetarima, najveće na novogradiškom području, potpuno je spremno za rad. Sam čovjek koji dovozi, pristupiti tamo dalje, znači kontejnerima. Na ovom mjestu žitelji općine uskoro će moći besplatno odložiti tekstil, plastiku, stare akumulatore, razne vrste opasnog otpada i drugo. Kontejneri i spremnici za sada su prazni, ali spremni za uporabu. Do otvaranja dvorišta općinu dijeli tek nekoliko koraka. Ja očekujem evo da će u idući tjedan dva dana biti zakazan i tehnički pregled gdje bismo trebali ići prema uporabnoj dozvoli. Po završetku uporabne dozvole mi smo dužni ovo reciklažno dvorište upisati u upisnik reciklažnog dvorišta pri Ministarstvu i Fondu zaštite okoliša i da ćemo najkasnije u idući 30 dana, a možemo evo reći najkasnije negdje oko 1.7. bi trebali imati rok kada bi ovo reciklažno dvorište započelo sa svojim radnim aktivnostima. Završna konferencija projekta, izgradnja i opremanje reciklažnog dvorišta na području općine Rešetari, bila je prilika i za prvi obilazak. Od rujna prošle godine, kada je izgradnja krenula, kako je istaknuo i voditelj gradilišta, odrađen je velik posao. Prethodno je bilo potrebno odraditi zemljane radove, izvršiti iskope, položiti instalacije, struje, odvodnje, oborinske. Zatim su slijedili asfalterski radovi, postavljanje rubnjaka i ugradnja opreme. I dok je izvođačima vrijeme ove godine išlo u prilog, epidemija koronavirusa unijela je nesigurnosti u građevinski sektor. No što se ovog projekta tiče, rokovi su ipak ispoštovani. Radovi od prvog dana do završetka radova su odrađeni u skladu sa projektnom dokumentacijom. Izvođač radova se držao rokova, ugovorenih rokova, ugovorena dinamika je ispoštovana. Sva dokumentacija je predana nadležnom uredu za graditeljstvo za ishođenje uporabne dozvole. A time se ovaj projekt vrijedan više od 5 milijuna kuna i financiran većim dijelom iz Europskog kohezijskog fonda službeno privodi kraju. Općina Rešetari trenutno radi i na pripremi terena za što učinkovitije gospodarenje otpadom. Mi smo u procesu dodjele posuda po domaćinstvima gdje će svako domaćinstvo imati po 3 posude za lakše odvajanje komunalnog otpada, za dopunu i zelenih otoka po naseljima i centralnom naselju Rešetarima, tako da smo objedinili znači sve aktivnosti kako bismo zaista bili čista i uredna općina. Kada reciklažno dvorište bude otvoreno, općini u planu ostaje još jedan projekt kojim će se cijeli sustav dodatno upotpuniti. Upravo iz tog razloga smo promišljali još kažem prije 10 godina gdje smo zaplanirali uz saniranu deponiju reciklažno dvorište, ali i reciklažno za građevni materijal. Tako da smo sa ove lijeve strane, što sam vam pokazao, namijenili sad smo u nekoj prilici apliciranja, možemo reći gdje planiramo znači i napraviti reciklažno dvorište za građevni materijal. Razlog ulaganja u ovakve projekte, navodi načelnik, ostvarivanje je ciljeva kao što su povećanje stope odvojenog prikupljenog komunalnog otpada i smanjenje količina na odlagalištima. No to upozorava, neće biti moguće bez građana. Smatram da smo izgradnjom ovog reciklažnog dvorišta ne samo zadovoljili zakonske obveze, na nama sada slijedi jedan veliki posao, to da upoznamo građane sa mogućnostima ovog reciklažnog dvorišta, kako bi i na koji način oni mogli što lakše i brže doći na ovaj prostor i kako bi sve one viškove komunalnog otpada koje će kod kuće razvrstavati u većim količinama mogli dovesti ovdje, odložiti. I tako očuvati okoliš, ali i smanjiti svoje mjesečne račune.